dan. S obzirom da nam se bliži kraj nastave uskoro, koje biste nam knjige iz školske knjižnice predložili za čitanje tokom ovog ljeta? Ja bih vam predložila cijelu ovu ediciju knjiga od autora Stajna, Soba košmara, Zla do srži, koji je u stvari horor za mlade. Tematika koja je prilagođena mladima i njihovim interesima, ali ima tu dozu horora, odnosno stravičnih elemenata. Ovdje imamo cijeli niz njegovih knjiga, tako da svaki učenik može izabrati što ga zanima po tematici. Druga knjiga koju bih predložila jest Melissa P. 100 poteza četkom prije spavanja, koja govori o mladima, odnosno o mladoj djevojci koja pokušava pronaći svoje mjesto u društvu i u grupi u kojoj funkcionira, odnosno koja je njezino društvo, uže ili šire. Ono zbog čega bih ovu knjigu preporučila, pogotovo djevojkama, jest da mogu vidjeti kroz ovo djelo što se sve mladim djevojkama može dogoditi kada pokušavaju pronaći svoje mjesto u društvu u tom procesu odrastanja. Mislim da i sami vidite koliko je omiljena knjiga, jer je dosta istrošena, ali još uvijek ju učenici jako rado posuđuju. Treća knjiga koju bih predložila je James Levine, Plava bilježnica. Knjiga koja je meni posebno draga, koja govori o tome kako je liječnik James Levine došao u Mumbai, u Indiju, istraživati nekakvo znanstveno istraživanje je radio medicinsko i tamo je u ulici vidio, to je stvarno, znači to je natemeljeno na stvarnim događajima, vidio je kaveze u kojima su djeca koja su prodana, odnosno roblje koje služi za maloljetnu prostituciju. On je napravio ovaj roman koji se temelji na bilješkama jedne djevojčice koja je bila u tim kavezima, koje je on vidio. I četvrta knjiga koju bih preporučila je Kork Bukaj, Ispričat ću ti priču. Knjiga koja je pisana u obliku dijaloga između psihijatra, odnosno psihoterapeuta i njegovog klijenta, odnosno pacijenta. Zanimljiva je po tome što na svaki problem koji njegov pacijent iznese, on mu ne daje konkretan odgovor niti savjet, nego mu daje, odnosno priča mu priču iz mitologije ili iz različitih kultura, odnosno religija. Tako da svaki čitatelj će sigurno pronaći nešto od onoga što ga zanima, a kroz jednu poučnu priču će pronaći odgovor na pitanje koje ga zanima. Imate li vi već neke planove što ćete vi čitati tokom ljeta? Pa ja ću ovo ljeto iz naše knjižnice, ja inače dosta čitam, pa sam i korisnik gradske knjižnice, imam i svoju biblioteku, ali ono što ću iz naše knjižnice pročitati ovo ljeto jest ova nova knjiga koju smo nabavili, Nalin svijet, koja je putopisna i govori o tome kako je jedan putopisac, odnosno Dean Nicholson, mladi Škot koji je nakrenuo na put oko svijeta svojim biciklom. Kad je iz Škotske, znači putujući iz Škotske prema istoku, negdje na granici, negdje između Bosne i Crne Gore, pronašao je mače koje je bilo ostavljeno negdje u planini, uzeo je tu mačku i ona mu je postala vjerna suputnica na tom putovanju biciklom i tako da oni u stvari opisuju i prikazuju sve zemlje i avanture kroz koje su prošli na putovanju. Sljedeća knjiga koju ću svakako pročitati je od mog omiljenog pisca Gabriela Garcije Marqueza o ljubavi i drugim nečistim silama. Ne znam točno o čemu je riječ, pustit ću da otkrijem. Ono što bih isto tako vama za čitanje htjela preporučiti od istog autora, jedna od mojih najdražih knjiga, također Gabriel Garcia Marquez, 12 hodočasnika koja se sastoji od 12 kratkih novela. I treća knjiga koju ću svakako pročitati ovo ljeto je isto tako putopisna, Davor Rostuhar, Ljubav oko svijeta.
u kojem, znači, knjiga je nastala kao istraživanje što ljubav znači za različite parove diljem svijeta s obzirom na različite kulture. Ono što je zanimljivo jest da je Davor Rostuhar i njegova Anđela, nakon što su se oženili, krenuli su na bračno putovanje oko svijeta i istražuju što je to ljubav. Evo, još bih od Davora Rostuhara isto tako učenicima predložila knjigu koju imamo putopisnu u našoj knjižnici, a to je Džungla, u kojoj opisuje i govori o različitim džunglama i plemenima, načinu života u cijelom svijetu. Evo, to su moji planovi. A biste li htjeli podijeliti možda s nama gdje i kada vi najviše čitate? Koje je vaše omiljeno okruženje za čitanje? Pa, preko godine nemam baš nešto previše vremena za čitanje, ali čitam vikendom kad uhvatim vremena, iako moram priznati da sve manje čitam beletristiku, više čitam putopise, čitam priručnike, a preko ljeta, u stvari cijeli svoj godišnji odmor, ako nisam negdje na putovanju i ako je prilike dozvoljavaju, onda cijelo ljeto provedem čitajući. Tako da, u stvari, moje omiljeno mjesto za čitanje je plaža, kad čitam prosječno najmanje 12 sati dnevno i u principu čitam jednu knjigu dnevno. Hvala vam na razgovoru. Hvala lijepa.